Pozdrav svima, moje ime je Amela, a vi gledate još jedan recept iz Emiramis kuhinje. Za danas sam odlučila da vam spremim jedne ledene kocke. Jako osvježavajući recept u ove tople dane, a vjerujem već da sve sastojke imate u kući, tako da krenimo sa pripremom. Odmah sam odvojila žumanca od bjelanaca. Za ovaj desert nam je potrebno 7 cijelih jaja. Odvojite žumanca od bjelanca. U žumanca odmah dodati 7 kašika šećera. Ja koristim ovdje šećer u prahu. Vi možete i kristal šećer. I sve ću ovako lijepo da mijesim mikserom. I kada sam umutila žumanca sa šećerom, sada dodajem 2 vanila šećera. Ponovo ću sve malo onako da umutim mikserom. Zatim dodajem 9 kašika brašna. I naravno uz neprestano miješanje dodajem 9 kašika brašna. Od 1 litre mlijeka odvojite oko 200 ml, dodajte u žumanca i zatim sve umijeste zajedno. Da vam ne bi smjesa bila pregusta. Ova smjesa treba da bude kao za ono kad puding trebate da razmutite, pa eto toliko treba bude rijetka. Zatim ću ostatak mlijeka istresti u malo veću šerpu i stavit ću na šporet da se prokuha. I kada je mlijeko prokuhano, sada dodajem pripremljenu smjesu od šumanjaka i neprestano ću miješati dok se sve lijepo ne zgusne. Ovo je potrebno oko minut, 2 da se ovako miješa, da se sve lijepo sjedini i obavezno miješajte što brže da vam se ne bi stvorile grudice. Zatim kada se skuha, ajmo reći, ova smjesa, prekriti je prozirnom folijom i ostavite da se ohladi. A za to vrijeme dok se fil hladi, 7 bjelanaka ću umutiti u čvrsti šneg. Zatim ću dodavati kašiku po kašiku šećera. U biskvit ide 7 kašika šećera. Također šećer je u prahu, vi možete da koristite i obični kristal šećer. Zatim ću sve ovako zajedno da umutim sa šećerom da mi ova bjelance izgledaju što sjajnije. Sada dodajem 7 kašika brašna. Prvo ću dodati 3 kašike brašna, zatim dodat ću jedno pakovanje praška za pecivo, zatim ću dodati ostatak brašna. Zatim ću sve ponovno sjediniti da nema grudica. Zaista je jednostavan kolač, ovo morate probati, a ukus je, ne znam kako da vam opišem koliko je ukusan.
I sada sam tepsu pouljila i poslala sam malo brašna, zatim ću istresti ovu smjesu za biskvit. Rednu sam prethodno uključila na 200 stepeni. Kada rasporedim lijepo fino ovu smjesu po tepsi, stavit ću da se peče 20 do 25 minuta, sve ovisno o vašoj. I kada se biskvit ispeče, obavezno provjerite čačkavcem da li je dovoljno pečen. Zatim ću preliti još uvijek topao ovaj biskvit sa 130 ml toplog mlijeka i ostavit ću sve suho. Ponovno se vraćamo sada na ohlađeni fil. Ovdje sam uzela 2 vrećice šlag kreme koju ćete pripremiti po uputama sa vrećice. Ja sam 2 vrećice kreme sa 250 ml mlijeka umutila, onako da mi bude malo gušće. Zatim sam postepeno dodavala ovaj fil koji sam pripremila i sve ću ovako lijepo fino da sjedinim. U ovaj fil možete umjesto šlag kreme i bijele čokolade da dodate 250 g margarina ili maslaca. Ja sam htjela zaista da izbjegnem to, jer nekako više volim dodati ovu kombinaciju, a i mnogo mi je ukusnije. Na vama je da odlučite kako ćete raditi. Ja ću svakako u opisu videa da napišem da možete da koristite i maslac i margarin, ali probajte i sa margarinom i sa maslacom, a i ovako kao što ja pravim. Zaista meni je ovo mnogo ukusnije. I zatim kad sada sam sjedinila šlag kremu i fil, sada u to dodajem 100 g istopljene bijele čokolade. Sve ću ponovo da izmiješam mikserom, zatim ću premazati preko pripremljenog biskvita. I na kraju ću da premažem biskvit preko fila, to jest fil preko biskvita i sve ću lijepo da poravnjam. I na kraju ću samo umutiti 250 ml vrhnja za šlag i premazat ću preko žutog fila i sve ću ostaviti da se ohladi barem 3 do 4 sata u frižideru. I kolač je gotovo spreman, ja sam ga poslužila, pogledajte samo kako lijepo izgleda. A ukoliko vam se sviđa ovaj video, obavezno lajkujte, komentaršite i nemojte zaboraviti da podijelite video sa svojim prijateljima. Prijavite se na YouTube kanal Emiramis kuhinja, pratite me na Facebooku i Instagramu. I pratite me obavezno na Instagramu amela_emiramis i tamo objavljujem non stop svoje recepte. A do sljedećeg videa puno pozdrava iz Emiramis kuhinje. Ćao!